Ja sam igrao u Grčkoj pa znam da oni sve sportaše koji odu na olimpijske igre zovu olimpijski pobjednici. Onda samo dodaju zlatni, srebrni, brončani olimpijski pobjednici, tako da ste vi svi olimpijski pobjednici. A da koristiš šta reći o vašim uspjesima, to je nebilu za više govoriti. Tri finala u istoj godini, kapa do toga svima, od izbornika, cijelog saveza, svim igračima koji su sudjelovali, koji će sudjelovati u svim budućim uspjesima, to je jedan odličan savez, perjanica hrvatskog sporta i uvjeren sam da ćemo i dalje se raditi na vašim uspjesima. Draga Lena, jedna slika s olimpijskih igara koja me posebno u srcu bila, to je bilo borba našeg Ivana Šapine koji nažalost nije uspio doći do medalje, ali svoje suze su pokazali ono što ste i svima pokazivali u Parizu, to ogromno zajedništvo koje vas krasi, borba i podrška jednim drugima, zaista učinili ste cijelu hrvatsku borbu, svi sportaši, vi osvajači medalja, koliko god to peklo na nas srebro, vjerujte da će sa odmakom vremena i nekako izazivati osjećaj ponosa u svima vama kao što je danas pokazuje ovaj sjajan Božić koji ste zaslužili.